Prvi korak kada govorimo o raspravi o ustavnim promjenama je izglasan. Vi ste na početku dobili 92 potpisa, ako se ne varam, 80 je zastupnika koji je glasovalo za. Kako to je? Pa, nam je bilo bitno da pokrenemo proceduru izmjena Ustava i Ustavnog zakona u Ustavnom sudu i da za tu proceduru imamo što je moguće viši konsenzus u Hrvatskom saboru. Bitno je da je i dio naših zastupnika koji su potpisali promjene i da nas glasovao, pa onda jasno da je time data podrška našim izmjenama i dopunama Ustava Republike Hrvatske i u tom smislu ćemo nastaviti već tijekom ovog ljeta. Će odbor za poslovnik, ustav i politički sustav raspravljati i ići dalje sa inicijativom za promjenu Ustava. Ono što je ovdje važno reći, to je da su izmjene Ustava i Ustavnog zakona u Ustavnom sudu na tragu rasprava opće i stručne javnosti u Hrvatskoj, velikog dijela opće u Hrvatskom saboru, a svakako i stava Hrvatske demokratske zajednice da je postojeći referendumski okvir loš, manjkav, podnormiran i da ga treba urediti i u interesu samih građana koji sudjeluju u neposrednom odlučivanju. Prema tome, ove promjene nisu partikularne. Interes Hrvatske demokratske zajednice. Mi držimo da su neodgodiva društvena potreba kako bi svaka iduća inicijativa mogla provoditi postupak u jednom uređenom ustavno-pravnom referendumskom okviru. I očekujem da nam se na tom putu priključe što je moguće veći broj stranaka u Hrvatskom saboru kako bi mogli imati 101 ruku. Ja sam to već nekoliko navrata govorio, mi smo spremni za razgovore i kad je u pitanju visina ili postotak kvorum odlučivanja, o tome smo spremni razgovarati i spremni smo također razgovarati o temama, o obimu tema koje bi propisali u Ustavnom zakonu, u Ustavnom sudu, koje ne bi mogli biti predmet referenduma. Prema tome, mi smo raspravu otvorili. Mi ćemo sa oporbenim strankama i dalje nastaviti, ali se nećemo dati ucjenjivati da eventualno donošenje novog, boljeg zakonodavnog okvira koji regulira referendum praktično ustupimo kako bi nekakve svjetonazorske, ideološke teme koje zagovara oporba prošle u Ustavu. To nećemo dozvoliti. Ako do tog dogovora o 101 ruci ne dođe, mi ćemo onda se vratiti u sabor sa drugim čitanjem zakona o referendumu koji će do duše poboljšati postojeći referendumski okvir, ali to nije ono što stručna javnost, pa ako hoćete i veliki dio stranaka u Hrvatskom saboru, podrazumijeva da je potrebno napraviti kako bi se popravio taj okvir. Gospodine Bačić, je li pitanje prava na izbor žena, pitanje ljudskih prava, pitanje ženskih prava ili je to povano sa određenje svjetonazora? Pa prije svega, prekid trudnoće je kompleksno, medicinsko, moralno, etičko pitanje, izrazumno pitanje. Je li pitanje ljudskih prava? I prema tome, mi držimo da je odlukom Ustavnog suda koji je utvrdio da je postojeći zakon u Republici Hrvatskoj koji je donesen prije 44 godine i koji omogućava prekid trudnoće do 10. tjedna u skladu sa Ustavom. I iz tog razloga držimo da nije potrebno dalje intervenirati u Ustav jer je postojeći zakon u skladu sa Ustavom, tim više što smo svjesni da to otvara određene prijepore, razmimoilaženja, drugačije stavove značajnog dijela političkih stranaka u Hrvatskoj. I mi u vladajućoj većini oko toga nemamo jedinstveni stav, to smo više puta komunicirali tijekom rasprave o zakonu o prekidu trudnoće kojega je predložio SDP i tu smo do kraja jasni. Dakle,
postojeći zakon je u skladu sa Ustavom, o tome se jasno očitovao Ustavni sud. Ja ne vidim da u Hrvatskoj postoje kod relevantnih političkih stranaka da postoji bilo kakva namjera da bi se onemogućio na zakonit način ili da bi se prišlo izmjena na zakona koji bi onemogućio prekid trudnoće. U tom smislu ne želimo takvim raspravama daljne podjele u društvu, a njih ima i niste i vi svjesni. Mi mislimo da u ovakvom ustavno-pravnom zakonskom okviru nema potrebe intervenirati u Ustav. Kaže, međutim, malo prije Grbin da je ovo nazadovanje u odnosu na dosadašnju političku praksu i nabraja primjere kada se i oporbeni zahtjev za ustavnu raspravu ušto u proceduru, smatra da ste otišli korak natrag i da niste spremni razgovarati naprosto navodeći neke prijašnje primjere i kada je HDZ bio na vlasti i kada su oni bili na vlasti. Pazite, ja ne volim u javnosti prepričavati razgovore koje vršim i radim sa svojim kolegama u saboru, a koji dolaze iz oporbenog dijela Hrvatskog sabora. Ali ono što mogu reći, to je da je ovaj prijedlog ustavnih promjena kojega smo predložili dio onoga što je u svim tim razgovorima zašto se zalagao i SDP. Prema tome, SDP je ovdje reterirao, isključivo ne bili nagnao, na određen način ucijenio i prisilio vladajuću većinu da prihvati ono što je u ovom trenutku interes, legitimni interes, ali interes SDP-a lijevo progresivne oporbe. Mi smo krenuli u izmjene Ustava isključivo kako bi poboljšali ustavno-pravni okvir referenduma, a to što je na tom putu SDP htio još nešto politički dodati, pa na određen način i pokušati profitirati, meni je jasno, ali mi se na to nećemo prestati. Kažete, gospodine Bačiću, da ćete nastaviti razgovarati. Da li je on toga da pitanje referenduma i pitanje prava žena na izbor nisu važne pitanje? A jesu li u ovome trenutku ustavne promjene, u trenutku kada je rekordna inflacija, neizvjesna jesen, najvažnija pitanja u Hrvatskoj? Ima jako puno važnijih tema u Hrvatskoj. I prije svega standard naših građana je svakako tema oko koje bi se vladajuća većina i inače politička scena u Hrvatskoj trebala prije svega baviti. Ali to ne znači, nismo mi politička stranka od jedne teme. Mi smo politička stranka koja razmišlja, raspravlja o svim temama koje su bitne za hrvatsko društvo. Ali ne razgovarate sa oporbom, niti oporba s vama oko tih drugih tema, nego isključivo oko ustavnih problema. Sabor je najbolje mjesto gdje se razgovara i raspravlja o svim temama, pa ako hoćete i temama koje ste vi malo prije spomenuli. I kad god se o tome u Saboru raspravlja, raspravljamo sa oporbom kroz radna tijela Hrvatskog sabora, osluhnjujemo njihove prijedloge, često puta njihove amandmane i prihvatimo. Prema tome, nema govora da bi o bilo kojoj temi oporba bila isključena na bilo kakav način iz razgovora o tim zakonima, odlukama, mjerama hrvatske vlade. Prema tome, ja ne vidim u čemu je tu problem, da bismo zbog te činjenice što je u Hrvatskoj u ovom trenutku inflacija, rast cijena energenata jedna od top tema, da ne razgovaramo i o temi koja je također važna, to je zakon o referendumu i ustavno-pravni okvir oko održavanja referenduma.